Pozdrav svima, dragi moji. Evo, proljeće je konačno pokazalo svoje pravo lice. Naravno, bit će veliki ekstremi, vrućina ove ljeto sigurno, zato što ono, svake godine praktički se sve svodi na dva godišnja doba. Izgubili su se ovi pravi nekako prirodni procesi i imamo sve ekstreme ili hladnoće ili vrućine. Ali ono što sam htio reći u današnjem videu je kako je ovo idealan period sada da se pokrenete u svakom smislu te riječi. Prvenstveno tu mislim da pojačate kretanje, znači da što više provodite vremena na otvorenom, normalno to bi trebalo raditi kroz cijelu godinu, ali sada stvarno nemate isprike, jer ovo divno vrijeme je zaista, bilo bi tragedija da ga provodite u zatvorenim prostorima. Naravno, morate odraditi taj posao koji vjerojatno radite u zatvorenim prostorijama, ali čim završite s radnim vremenom, odmah izađite van i što više provodite vremena na otvorenom. Sunce je, dragi moji, lijek za sve. Vitamin D je nešto što, to praktički nije vitamin, to je hormon, to je nešto što može izliječiti toliko toga i zato je to toliko dobro se ljudi osjećaju kada je sunce i kada su ti periodi proljeće, ljeto. Iako o tome ne razmišljam zašto tako, ali sve je to upravo zato što ima toliko sunčanih dana i to je nešto što je nama jako, jako ugodno i što nam treba u svakodnevnoj dozi. Isto tako, ako pričamo o prehrani, sada je idealno vrijeme da napravite neku vrstu čišćenja, neku vrstu posta. Puno ljudi brka taj pojam proljetni umor, to nije ništa drugo nego znak, tijelo vam želi poručiti da je vrijeme da promijenite način prehrane. Kao što sam pisao u svojoj knjizi, mi smo savršeno usklađeni sa prirodom, jedini razlog je zašto smo u tom stanju u kojem jesmo, zato što smo se maksimalno odvojili od našeg prirodnog okruženja i zatvorili smo se u zgrade, zatvorili smo se u zatvorene prostorije, sjedimo, vozimo se svuda i maksimalno smo se odvojili od prirode i zato smo u tom stanju u kojem jesmo. Jedini će biti način da se spasimo, da se opet vratimo, da se prisjetimo kako smo biti, kada smo bili najsretniji i na koji način smo živjeli prije, ne tako davno. Što znači, ako pričamo o prehrani, proljetne vrijeme je idealno da se smanji unos tih masnoća koji ste, vjerujem, puno mesnatih proizvoda koji ste, vjerujem, tokom zime konzumirali. Sada je vrijeme da se malo čisto toga dijete, što više ovih sezonskih voća i povrća, da uživate u toj hrani, lagano hrani, da jedete možda i češće, više kroz dan, dani su duži i više ćete se kretati, možda ćete zahtijevati više energije, ali da smanjite konzumaciju životinjskih proteina i mesa prvenstveno. Znači, moj savjet je da limitirate na dva puta tjedno ako jedete meso. Što se tiče drugih stvari, post, znači bilo bi idealno da napravite recimo možda jedan 3 dana post, da se tijelo stvarno resetira, onako samo znači da pijete vodu i nakon toga da se prebacite polagano na ovu drugačiju vrstu prehrane. Znači, teška hrana, masna hrana, to je nešto što se treba prakticirati samo po zimi, a sada kako dolazi sve toplije vrijeme, znači što lakša hrana, salate, voće, povrće, biljni proteini, kvalitetni sirevi, kozi, ovčji proizvodi, to je sve nešto što može biti jako, jako dobar izbor. Isto još jedna bitna stavka je, vjerujem da velika većina vas voli piti kavu i sada je idealno vrijeme da je smanjite ili možda čak da je kompletno izbacite, zato što vam ne trebaju stimulansi. Isto to je nešto što je vezano, po meni ne bi trebalo nikada, ali znam da je po zimi svi smo nekako usporni, nema dovoljno sunca, nema dovoljno svjetla, dani su kraći, da nam trebaju te neki stimulansi, onda mogu razumjeti, ali sada nema potrebe da pijete tu kavu. Kao što sam rekao u jednom od svojih videa, znači kava je isto stimulans i prvenstveno navika, pijete nesvjesno, pijete uopće ne razmišljajući zašto vam šta kava radi u vašem tijelu i zašto vam zaista treba. I sada je idealno vrijeme da je minimalizirate ili idealno je da izbacite. Tako da evo, dragi moji, to bi bili neki savjeti sada za ovaj period. Idealno je stvarno vrijeme da se pokrenete, tijelo se budi, proljeće, to je i u prirodi poznato da sve cvjeta, sve nekako živne i tako isto su i naše tijela. Mi smo samo jedan dio te savršene prirode. Tako, dragi moji,
izađimo van, budimo što više na suncu, smijemo se, ugasimo televiziju, krećemo se, jedimo voće, povrće, minimalizirajmo mesne proizvode sada tokom ovog perioda, minimalizirajmo stimulanse, sunce je jedini stimulans koji vam treba, pijte malo više ako ste vode, ako ste žedni, spavate dovoljno i ono što je najbitnije, budite sretni dragi moji, jer život je zaista predivan i svaki novi dan treba biti zahvalan, svaki novi dan je nove mogućnosti, nove stvari se mogu ostvariti, ali normalno sve ovisi o vama, sve ovisi o vama dragi moji, tako da idemo, krajnje je vrijeme da se pokrenemo. Do sljedećeg videa, pozdrav svima.